uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Dame i gospodo, mladi i stari, uljepšajte svoj svijet. Posjetite www.svjetljepote.hr i uživajte u našem programu. I za sam kraj Celebrity Makeovera došli smo kod našeg generalnog pokrovitelja za današnju emisiju, a to je Nado Centar zdravlja. Pošto nam je Anja bila tako dobra, ovo je jedno veliko iznenađenje za nju. Ona će sigurno jako, jako uživati, kao što sam ja prvi puta rekao našim gledateljicama i gledateljima da je za mene to bilo jedno nevjerojatno iskustvo. Tako da ćemo na kraju Makeovera vidjeti kako iskustvo je to bilo za našu Anju. Sa nama je i vlasnik, gospodin Bernard. Dobar vam dan. Dobar dan. Da li sam dobro rekao da je to jedno nevjerojatno iskustvo za cijelu osobu i za kičmu? Evo, gospođicu Anju ćemo staviti na jedan malo drugačiji sistem, vas smo malo ozbiljnije, da kažemo, rastezali, a nju ćemo jedno, zaista jedno ugodno opuštanje ovih paravertebralnih mišića u vratu napraviti. Ja? Ono što prvenstveno radimo su problemi vezani uz diskus hernije i degenerativne promjene na kralješcima, odnosno na diskovima hrskavičnim između kralježnice. U tu svrhu koristimo ove stolove za dekompresijsku terapiju. Oni su vrhunac tehnologije što se tiče te vrste terapije u svijetu. Anja, ja se osjećam fantastično, super osjećaj. Kako je tebi? Pa meni isto ovo super, baš ugodno rastezanje, ono, odlično, super. Gospodine Bernard, to su naši kralješci, jel tako? Ovo su zdravi i onaki kakvi bi inače trebali biti i ova jedna jezgrica je unutar ovog hrskavičnog obruča, to je jedna normalna situacija. Ovaj drugi primjer pokazuje kad ta jezgrica izađe iz svog ležišta jer je pukao ovaj hrskavični dio i onda tu dođe do pritiska na živac. U tom slučaju radimo ove terapije dekompresijske da bi tu došlo do jednog vakuum efekta unutar ovoga koluta i da bi se ova želatina, jer to je želatinozni jedan dio nukleoskog podnosa, vratio na svoje mjesto. Kada dolazi do bolova? Uzrok bolova u vratu mogu biti više struki. Ili neka neuralgija jer je došlo do recimo upale živca zbog toga što se neko uznojio pa je recimo otvorio prozor u autu ili je pod klimom sjedio pa je došlo recimo do jednog mišićnog spazma, znači može biti i takav uzrok. Uzrok bola može biti i oštećenje diska, mogu biti degenerativne promjene, a može biti evo i ova jezvica koja izađe na taj živac. Ja? Uzrok bude u vratu, a često posljedice budu ili u ramenu, prema lopatici, niz ruku, trnci u prstima i dok se ne makne taj mehanički pritisak sa vratne kralježnice, obično se onda ovi simptomi ne mogu riješiti. Jer, nažalost, ova fizikalna klasična koju smo mi studirali radi uglavnom simptomatska je, dakle radi na posljedici. Mi radimo na uzroku, a to je na nivou diska i ligamenata. U čemu je razlika između ova dva tretmana? Razlika je u tome što ovdje radimo na gornjem dijelu kralježnice, odnosno na vratnoj kralježnici, a u ovom slučaju radimo na lumbalnoj, donjem dijelu kralježnice. Ja? Znači na ovom se rade problemi cervikogeni, a ovdje je lumbalno. Idemo do bolje. Hej, ja sam gotova. Ja isto. Anja, moram ti reći da je, kao što sam već na početku rekao našim gledateljima, to je za mene bilo jedno nevjerojatno iskustvo. Puno mi je bolje od masaže. Smijem se ja dignuti pomalo, ćeš mi pomoći? Smiješ, dozvolit ću ti. Pomozi mi. Evo, i lakši si nekako. Jel jest? Da, je, lakši si puno. I mršavi. Pogledajte, i više. Sjajiš. Pogledajte. Nevjerojatno. Sjajno. Evo ga. Anja, kako ti je bilo s nama na makeover? Odlično, odlično. Ovo je baš kao što si rekao pravi šećer na kraju, ova masaža, odnosno ovo istezanje.